Najbolji evropski bacač kugle Filip Mihaljević na glavni gradski trg u Livnu došao je u pratnji livanjskog motokluba Vukovi, a dočekao ga je vatreni špalir od baklji koji su zapalili mladi nogometaši Troglava, kluba gdje je Filip nekoć igrao. Na pozornici su se izmjenjivali livanjski pjevači, a osim nekoliko tisuća sugrađana, dočekala ga je i njegova obitelj te gradonačelnik Livna. Veličanstven doček za prvog hrvatskog muškog osvajača europskog atletskog zlata. Ovo je stvarno nešto posebno. Nadao sam se, priželjkivao sam dobar doček, ali ovo je nadišlo sve moje očekivanja i kakve bile nade za ovakav doček. Onaj bakljada i ulazak u grada, masa ljudi je tu, čuje se pozornica, čuje se da su ljudi tu, čuje se žamor ljudi, stvarno nekako posebno. Na to je moj grad, tu sam odrastao, tu sam prošao mali milion puta i ne znam, odlasci u školu, odlasci na kavu, odlasci u šetnju s prijateljima, tako da jednostavno tu sam, a vidim da su svi ti ljudi okupili radi mene, a nije mala stvar. Ja kao ponosni Livnjak ne bi ovo volio ni u Splitu ni u Zagrebu, nego baš ovdje u Livnu. Sa Filipom su u Livno došli i njegov trener Marko Mastalić i fizioterapeut Tonči Cvitković. Kako nam kažu, puno je rada i truda utkano u ovu zlatnu medalju. Za ovo se radilo od 11. mjeseca prošle godine. Znali smo što nam je cilj, a to je ovo što se upravo i dogodilo. Bilo je uspona i padova, ali ono što smo zacrtali, što smo stavili na papir 1.11. prošle godine, to smo i ostvarili. Natjecanje je prošlo, znači savršeno. Nakon što smo zaboravili jutarnje kvalifikacije, u finalu je radio sve ono što, kako je trebao raditi. Bio je miran, bio je fokusiran, a u isto vrijeme bio je strašno motiviran i željan i gladan uspjeha. I kontrolirao natjecanje od prve serije do zadnje, maksimalno kontrolirao natjecanje. Tehnički bio jako dobar. I na kraju, u zadnjoj seriji se malo i opustio i pokazao opet svima koliko vrijedi i da je zasluženo prvak Europe, jer evo, već zadnjih par godina pokazuje da je najbolji Europljan. A posebno je sretan bio Filipov otac i sam cijeli život sportaš. I ova, kao i brojne druge hrvatske velike medalje, u samim Filipovim počecima se kovala u obiteljskoj atmosferi. Još nisam uvijek svjestan da se ovo događa. Ja ovo čekam ne 10 godina, nego ja sam u sportu, čitav život i čekao sam ovo baš, evo, 50-60 godina čekam ovako nešto. I evo, moj san, odnosno san mog sina se ostvaruje. Ovome smo sanjali, rekao i Filip, znači doći u svoj grad, da se dočeka toliko ljudi, to se ne može opisati. To je zaista jedinstven osjećaj. Presretni su Livnjaci bili što su mogli dočekati svog Filipa. Slavilo se do dugo u noć. Naravno da smo ponosni i da nam je da pratimo Filipa dugo i Očekivali smo, uložio je puno truda. Oduševljeni. Filip je ipak naš čovjek, naš rođak, sve naj. A za Filipa nema mjesta za puno odmora. Nekoliko dana će puniti baterije u Livnu, pa slijede novi izazovi. Sedmo Dijamantna liga Luzana, 26.8. Brisel, 1.9. Dijamantna liga, finale Dijamantne lige u Cirihu, 7.9. I onda vrhunac sezone, naše zagrebačke fontane, spektakl na Bandićevim fontanama. Osim lova na prva mjesta na ostatku natjecanja u ovoj sezoni, Filip je u lovu na novi hrvatski rekord i na kuglu koja će letjeti preko 22 metra. Fizički je spreman, motiviran je, sad je jako opušten, cilj smo ispunili, tako da sad sve ovi mitinzi su nagrada i iće se u to znači maksimalno i idemo sad loviti neke rezultati, loviti bodove za finale Dijamantne i da okrunimo sezonu u Zagrebu na Hanžeku i pa možda i tam, malo kad ga publika ponese, možda i tam, vidjet ćemo. A i ako ne bude preko 22 metra u ovoj sezoni, sigurni smo da će biti u nekoj od idućih. Za sada je dosta ovih 21.88 iz Minhena, dosta za zlato i slavlje. A tko zna, Livno je jako dobro u dočecima slavnih sportaša. Sjećamo se dočeka Zlatka Dalića, sada Filipa. Možda ih ponovno još koji put dočekaju sa novim odličima.